I ekipa. Drago mi je da vas ponovno vidim ovdje. Danas imamo za vas nevjerojatnu temu. Možete li pogoditi što je? Vrela je poput vulkana koji je spreman eruptirati. Napetost je u zraku. Ako želite biti prvi koji će saznati, znate što trebate napraviti, zar ne? Kliknite dolje i pretplatite se na naš kanal. Ne možete propustiti. Dobro, sada kad ste već pretplaćeni, pređimo na ono što nas zanima. Naš voljeni Hajduk Split je započeo sezonu s desnom nogom, obarajući 2 diva odmah na početku. Prvo je poslao Dinamo na pod, a sada je ostavio i Rijeku da jede prašinu. Tko je odgovoran za to? Heroj ovoga puta zove se Rokas Pukštas. Ovaj mladi viznjak našeg slavnog Hajduka uzrokuje pravu revoluciju. A znate što je rekao nakon nevjerojatne pobjede nad Rijekom? Da je sve to bilo moguće samo zahvaljujući podršci navijača. Da, vi s druge strane. Vi ste oni koji su pretvorili stadion u pravu lonac pod tlakom, natjeravši protivnike da se trsti od straha. Pukštas je također istaknuo da je ostvarenje ovog sjajnog početka sezone moguće zahvaljujući njegovim suigračima. Rekao je da su oni njegova velika potpora, čineći sve lakšim. Skromnost ima ime, a to je Rokas Pukštas. A tu je još više, ekipa. Objavio je kratku poruku na hrvatskom jeziku na Instagramu, idemo Hajduk. Tako je, Pukštas, zajedno smo u ovom putovanju. Idemo Hajduk. Jeste li već uzbuđeni za sljedeću utakmicu? Ja isto. Stoga ne zaboravite pretplatiti se na kanal kako ne biste propustili nijednu novost. Do sljedećeg puta, ekipa.